Dobro ekipo, danas ćemo u okviru teme koju sam odabrao govoriti, tačnije pokušati da uvidimo da li su granice doista prirodne i najbolje mislim da ćemo to vidjeti kroz zajedničku transformaciju granica na Balkanskom poluostrvu u posljednjih 150 godina. Naravno, trebamo da znamo da istorija naših granica nisu odvojene priče, već su to, mogu slobodno reći, varijante jedne te iste priče. Suštinski, naravno, sela, gradovi, naselja su ostala tu gdje su vjekovima, ali su kroz njih prolazile različite države. Također, ono što treba znati je da ono što se danas predstavlja kao samorazumljivo, juče je bilo drugačije, a verovatno će i sutra biti nešto novo. Da bi razumjeli koncept granice i kako su se oni mijenjali kroz vrijeme, mislim da je možda najbolje da počnemo sa jednim pitanjem na osnovu koga ćemo primijetiti kako su se granice u stvari i mijenjale. Eman, suštinski bih tebe volio da pitam, kada bismo uzeli u obzir recimo nekog našeg pretka koji je živio evo ovdje na prostoru Crne Gore prije nekih 120 godina, šta misliš, možeš napraviti pretpostavku na osnovu svog istorijskog znanja, kroz koliko država je jedna ta osoba živjela tokom svog života, a da se suštinski nije ni pomjerila iz mjesta svog rođenja? Ako uzmemo pretka koji je živio prije oko 120 godina, vrlo je moguće da promijeni više različitih država, da nije napustio svoje selo ili grad. Naprimjer, mogao je živjeti u Austro-Ugarskoj, pa u Kraljevini Jugoslaviji, pa u državama tokom Drugog svjetskog rata, pa u SFRJ i kasnije u državama koje su nastale raspadom Jugoslavije. Tako da mislim da je najmanje minimum 5 država u kojima je osoba mogla živjeti. Naravno, ovaj Emin odgovor nam puno znači da uvidimo da su promjene granica na Balkanu bile praktično svakodnevna pojava, ali kao i uvijek kako su se one mijenjale, mislim da najbolje možemo vidjeti na primjeru istorijskih izvora koje sam ja za danas izabrao. Svi imate po jedan udžbenik, tačnije istorijsku čitanku i molit ću vas u jednom trenutku da svi pogledate izvor koji vam predočim kako bismo lakše mogli naravno i da ih analiziramo. Prvi izvor koji ćemo danas koristiti jeste onaj iz druge čitanke koji se vezuje za odredbe Berlinskog kongresa. Anđela, molio bih te samo da otvoriš ovdje stranicu 45-46, jer ću ja određene segmente izvora izdvojiti kako bi kasnije mogli, naravno, kao što rekao, da ga analiziramo i da prodiskutujemo određene detalje. Može? Ok, ono što svi treba da znamo u ovom trenutku jeste da je Berlinskim kongresom u jednom danu bukvalno rođeno, to je stvoreno nekoliko država na Balkanskom poluostrvu, pa i naš izvor koji danas koristimo bukvalno kaže Berlinski kongres rođenje 4 države u jednom danu. Ono što u istorijskom kontekstu treba da znamo jeste da su velike sile 13. jula 1878. godine potpisale Berlinski mirovni sporazum ili ugovor i kao što rekoh, u jednom danu se mijenja sudbina čitavog Balkana. Ja sam izabrao ukupno 5 odredbi, 5 članova na osnovu kojih ćemo Anđela i ja potruditi se da analiziramo određene segmente. Dakle, članom 1, kao što možeš vidjeti, Bugarska postaje autonomna kneževina pod sultanovom vlašću. Potom, ako pogledaš član 26, vidjet ćeš da Crna Gora postaje nezavisna država. Članom 34 Srbija također postaje nezavisna država. Članom 43 Rumunija postaje nezavisna država i članom 45, koji sam ja odabrao za danas, Bosna i Hercegovina zaposjednuta od strane Austro-Ugarske. Znači, suštinski, na osnovu ovih 5 članova možeš vidjeti da su 3 države postale nezavisne, da je jedna ostala pod sultanovom vlašću kao autonomna oblast, a da je jedna zaposjednuta od strane Austro-Ugarske. E sada, ono što bih volio da te pitam jeste, dakle, ono što možeš primijetiti jeste da je nakon 5 bukvalno vjekova osmanske prevlasti na Balkanu došlo do bukvalno redefinicije granica na osnovu odluka jedne konferencije. Međutim, niko od predstavnika balkanskih naroda nije mogao da učestvuje u ovim datim odlukama. E sad, kad uzmeš u obzir ove činjenice, znači vjekovima su ljudi živjeli u okviru istih granica, međutim onda su se odjednom pojavile nove nacionalne države. Šta nam to konkretno govori o granicama, kako one nastaju, kako se mijenjaju i šta najviše utiče na to? Pa granice su nešto što nije trajno i što se može promijeniti. One su se kroz istoriju mijenjale
kroz političke interese, narode koji su tražili nezavisnost, ratove. Također, Berlinski kongres je ukazao na to da su više imali utjecaj moćnije države nego ljudi koji su imali želje da dobiju nezavisnost. Anđela, hvala ti na tvom odgovoru koji smatram da je jako koristan da razumijemo celokupnu problematiku. Ja ću se sada prebaciti na sljedeći izvor koji se nalazi u našoj trećoj knjizi. To je tabela 15, pa Vaske, molim te, u svom udžbeniku otvori stranicu 109, tačnije u čitanci, kako bih naravno imao mogućnost da ti sugerišem na koje detalje da obratiš pažnju. Znači, ako pogledaš tabelu, vidjet ćeš da je ona u stvari prikazuje razliku u broju stanovnika balkanskih država prije i nakon balkanskih ratova. Vidiš da su tu predstavljene 7 država, je li tako? Sad obrati pažnju na broj stanovnika prije rata i nakon rata, ali također i na oblasti, znači njihovu veličinu. Ovo je predstavljeno u kvadratnim miljama jer je engleski izvor, međutim čini mi se da ti on može jasno i lako sugerisati određene stvari. Sad, kada pogledaš tabelu, moraš definitivno primijetiti određene razlike, je li tako? Možeš li mi reći gdje su one najviše izražene i šta misliš zbog čega? Kada pogledam tabelu, primjećujemo velike razlike u broju stanovnika i teritorija balkanskih država prije i posle balkanskih ratova. Najveće razlike desile su se u Srbiji, Grčkoj i Crnoj Gori, gdje su se povećale teritorija i broj stanovnika, dok je Turska u Europi izgubila veliki dio teritorije i stanovništva. Mislim da su se te razlike da su nastale zbog ratova i osvajanja novih teritorija nakon pobjede balkanskih država. Vasilije, ti si upravo kroz ovaj primjer i naglasio i sugerisao da se granice veoma često, možda i najčešće, mijenjaju usred sukoba i ratova, pa će i naš posljednji primjer, čini mi se, ilustrativno to pokazati. Naime, naš posljednji primjer je iz naše 6. čitanke i govori o raspadu bivše Jugoslavije tokom 90. godina prošlog vijeka i početkom ovog milenijuma. Ono što treba naglasiti jeste da u periodu 1991. do 2008. imamo bukvalno nastanak niza novih država na prostoru nekadašnje SFRJ. Naime, 1991. godine Slovenija, Hrvatska i Makedonija proglašavaju nezavisnost. 1992. godine to radi i Bosna i Hercegovina i također se stvara Savezna Republika Jugoslavija. Kasnije to prerasta u zajednicu Srbije i Crna Gora 2003. godine, zatim Crna Gora 2006. godine, kao što ste naravno svjesni, proglašava nezavisnost, a 2008. godine to radi i Kosovo. Znači, u periodu nekih 17 godina mogli ste čuti da je na prostoru nekadašnje Jugoslavije, jel tako, stvoren veliki broj novih država. Slično se dešavalo u tom periodu i na prostoru Istočne Evrope, na primjer raspad Sovjetskog saveza dovodi do nastanka niza novih država, također na prostoru Centralne Evrope, nakon raspada Čehoslovačke i generalno pada komunizma i tu dolazi do velikih promjena. Sada ono što treba naglasiti jeste da u današnjem svijetu, u svijetu kojim vi živite, mapa Evrope je znatno drugačija nego što je to bila recimo za vrijeme kada su vaši roditelji bili vaših godina. Zato bih neđe sada i postavio jedno pitanje, a konkretno Andrija, ako si saglasan, pitao bih tebe. Naprimjer, evo, kao što sam naglasio, tvoji roditelji su rođeni u jednoj državi, a ti si rođen u drugoj. Međutim, mjesto rođenja se ni tvoje, ni tvojih roditelja nije pomjerilo za metar. Međutim, šta ti to govori? To nam govori da su se kroz istoriju često menjale države i granice na Balkanu. Ljudi bi ostali da žive na ista mjesta, ali bi se države promijenile. Sad, to se dešavalo zbog ratova, političkih dogovora i raspada jedne države i zbog toga bi se desilo da su roditelji rođeni i djeca na istom mjestu ili selu, ali su ipak iz različitih država. Isto tako su moji roditelji rođeni u Jugoslaviji, a ja u Crnoj Gori. Andro, hvala ti na tvom odgovoru. Nadam se da shodno tome na samom kraju možemo nekako i zaključiti da je mapa Balkana, kao što smo vidjeli, crtana u više navrata u posljednjih 150 godina. Možemo slobodno reći da je to rađeno makar jednom u svakoj generaciji. Međutim, ono što je shodno tome država u kojoj mi danas živimo nije bila to isto u prethodnim decenijama. Također, sve te promjene su se dešavale istovremeno
na različitim, tačnije u različitim dijelovima regiona, tako da kad se, na primjer, mijenjala granica Crne Gore, paralelno sa njoj se mijenjala i granica drugih država, recimo i Srbije, i Hrvatske, Bosne i Hercegovine, pa i Albanije, dakle država koje nas okružuju i koje se naravno nalaze u regionu. Shodno tome, istorije naših granica nije su zasebne paralelne priče, već je to jedna te ista priča koju moramo posmatrati naravno sa različitih strana i u nekom zaključku također bih rekao da je zato sudbina Balkana uvijek samim tim bila zajednička sudbina.